Danas je Jom Hašoa, danas je dan kada židovi u svijetu obilježavaju sjećanje na Holokaust. I odnosno se samo na nas i obilježavaju ga i organiziraju sve židovske općine u svijetu, pa tako i židovska općina Osijek, tradicionalno sada njegovog nastanka. 6 milijuna židova stradali u koncentracijskim logorima u Europi. Mi smo odlučili, što sami možete vidjeti, da ćemo se fokusirati upravo na to. Tako da iz sve ove tragedije mi obilježavamo i dodjeljujemo nagradu pravednika među narodima. Teško ćete naći još koji primjer gdje netko tko je preživio tolika stradanja i onda na taj način dodjeljivanjem nagrade među onima, među zemljama u kojima je doživio svoje stradanje, pokušava naći pozitivno i pokušava pronaći te ljude koji su učinili nešto dobro. U tom svijetu, u što se može pretvoriti nacionalizam i mržnja prema jednom narodu kada izmakne kontroli, do koje granice to može ići i da taj spomen nam poruči da se ovako nešto više nikad ne ponovi. Thank you.